Dobar dan, pratite Flash vijesti. Sirijske snage prekinule evakuaciju iz Alepa. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine u Siriji. Sve strane treba da se suzdrže od napada. U istočnom Sarajevu sastanak Milorada Dodika i Dragana Čovića. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine utvrđen prijedlog o izmjenama i dopunama zakona o plaćama. Podignuta optužnica protiv Svetozara Kosorića. Crna Gora Srbiji poslala crvene Interpolove potjernice zbog terorizma. U Bosni oblačno, u Hercegovini sunčano vrijeme. Toliko ovom pregledu vijesti. Hvala na pažnji. Doviđenja.